U Slavonskom Brodu od 1984. godine institucionalizaciju i organizirano stanovanje obavlja Dom za starije i nemoćne osobe. Zajedno s podružnicom u Novoj Kapeli, ovaj dom čini okosnicu socijalne politike u gerontološkoj skrbi, no mjesta u domu već godinama nema. Kako biste ostvarili pravo, morate predati zahtjev i čekati. Potražnja za mjestom u domu je poprilično velika. Mogu dati podatak da je trenutno na listi čekanja oko 860 osoba, s tim da se nekako u prosjeku mjesečno zaprimimo oko 40 zahtjeva za smještaj. Popunjenost je naravno 100%, a u domu su smještena 232 korisnika te 32 korisnika u Novoj Kapeli. Svaki zahtjev za primanje u dom prvo dolazi na komisiju. Ona procjenjuje može li osoba biti korisnik. Osnovne kontraindikacije za smještaj su ako je osoba oboljela od zaraznih bolesti, duševnih bolesti i alkoholizma ili drugih ovisnosti. Znači te kategorije osoba ukoliko imaju takva oboljenja komisija odbija, dok recimo nekakve kronične bolesti, fizička oštećenja, intelektualna oštećenja u smislu demencije nisu zapreka za smještaj. Institucionalizacija često se smatra nužnim zlom, no starije osobi koja se ne može brinuti za sebe ili je jednostavno sama, u domu se otvara sasvim novi, bolji svijet. Posebnu pažnju posvećujemo društvenim sadržajima u domu, tako da se osobe oslobode izolacije i depresije, a tome su starije osobe sklone. I zato organiziramo različite aktivnosti. Kao što znate, imamo pjevački zbor, imamo molitvenu grupu, imamo grupu koja održava okoliš doma, zatim imamo osobe koje se bave heklanjem, štrikanjem, kreativnu radionicu i niz drugih aktivnosti. Obzirom na velik broj zahtjeva za smještaj u domu te djelomično i rušenje tabua o životu u domu kao institucionalizaciji i rješavanju jednog člana obitelji, posljednjih se godina sve više građana odlučuje na udomljavanje starijih osoba. Započeli smo 2008. godine kao udomiteljska obitelj i s vremenom smo se proširili na obiteljski dom za starije i nemoćne do 20 osoba. Možda nemaju folklornih i pjevačkih sekcija, zaposleno je manje osoblja i manji je broj korisnika, no i manji obiteljski domovi imaju svojih prednosti. Naravno da imaju vrijeme kad su obroci, kad su kupanja, kad su te terapije, kad su šetnje, ali u svakom slučaju sve je prilagođeno njima, znači da oni imaju svoju slobodu, da se ne osjećaju kao da su baš u nekoj ustanovi, znači da su baš kao kod svoje kuće. Cijene smještaja na području naše županije kreću se od minimalnih 2,5 pa do gotovo 5000 kuna. Ono najbitnije u svemu na kraju je zadovoljstvo korisnika. Ja sam ovdje godinu dana i zadovoljan sam u svakom pogledu. U pogledu ishrane, pažnje, brige od strane sestara, čistačica, njegovateljica, servirki. Lijepo mi je. I jelo i eto, lijepo mi je, trebala mi je baš prava njega, tu sam došla malo ne ono polumrtva, došla sam sa 41 kilom, potpuno nemoćna, nisam mogla do WC-a sama ići, u roku od mjesec dana sam već bila ono osposobljena. I po ovdje šećem, i bak sjedim, malo se kartam, imam prijatelja svojih starih parovnjaka.